U Veneciji je zatvorena izložba Egzodus bosansko-hercegovačkog umjetnika Safeta Zeca, koja je otvorena 12. maja. Izložba posvećena izbjeglicama koje bježe preko Mediterana bila je postavljena u crkvi Santa Maria della Pieta, koja već vjekovima posvećuje pažnju siročadi i pomaže djeci. Izložba je izazvala veliku pažnju javnosti, a svoj put će i nastaviti u Italiji. Aktivnosti umjetnika Safeta Zeca u Veneciji u posljednjih 6 mjeseci, pored stvaranja novih dijela u svom ateljeu i izlaganja u galeriji, bile su vezane i za izložbu u crkvi Santa Maria della Pieta, posvećene izbjeglicama kako bi ukazao na patnje, ali i potrebu rješavanja krize. Ovo je jedna umjetnička intervencija, jedan apel umjetnički i slikarski zapravo za spas duša, odnosno tijela, ljudi koji bježe. Više od 1000 ljudi svakog dana posjećivalo je izložbu Egzodus u Veneciji i turisti iz cijelog svijeta imali su priliku da se upoznaju s djelima Safeta Zeca. Sjedili smo ovdje i gledali ove slike. Dirnule su me. Imam divan osjećaj, ali suzdržavam suze. Ovo je jedna veličanstvena izložba. Veoma sam impresionirana izložbom. Ovo je prvi put da vidim ovakve slike u jednoj crkvi. Duboko su me potresle. To je bitna umjetnička misija. Ovo je prvi put u historiji od nastanka ove crkve 1346. godine da otvori vrata jednom umjetniku da svojim slikarskim djelima da svoj doprinos humanosti. Venecija se neće samo sjećati ove izložbe, nego će i zadržati ova djela. Rođena je ideja od uglednih ljudi koji su formirali komitet koji se založio na sve načine da se zadrže ova djela u Veneciji. Izložba će postati dio stalne postavke u jednoj galeriji u Veneciji, a dio će biti izložen u parlamentima u Europi, što je želja Safeta Zeca. Želja da to vide ljudi političkih ambijenata u parlamentu u Briselu, u parlamentu u Rimu, u parlamentima gdje ljudi zapravo hvataju se za glavu i ne znaju šta da rade, kako da spriječe zapravo taj egzodus, naravno i ratove. Izložbom Egzodus inspirisanom izbjegličkom krizom, bosansko-hercegovački umjetnik Safet Zec iskazao je svoju dugogodišnju predanost borbi protiv nasilja i rata. Bio je to i poziv i slikarski apel da i javnost i politički predstavnici pokažu humanost. Adis Deljković, BHT1, Venecija. Poštovani gledaoci, gledali ste Dnevnik 2 televizije Bosne i Hercegovine. Hvala vam što ste i večeras bili uz nas.